بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وفهما والحقني بالصالحين يا رب العالمين. Draga braćo, poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo nas sa još jednim druženjem sa kuranskim uputama i ramazanskim nasihatima. I dalje upute u okviru sure Al-Baqara, gdje, kao što znate, sura Al-Baqara je jedna od, odnosno najveća sura u Kur'an i Kerimu, čija je vrijednost, kako kaže poslanik a.s., posebna. I dakle, u kući u kojoj se uči sura, ova plemenita sura, u njoj ne ulazi šeitan, to jest stvara se puno pozitivne energije u tom domu, u toj kući, jer svakako, ako jedna kuranska sura nam stvori ambijent ljepote, sigurnosti, osjećaj da u toj kući nema šejtana, pa kakvo je stanje sa onim ljudima i onom porodicom koja se stalno druži sa Kur'an i Kerimom, koja se druži sa svih 114 sura iz Kur'an i Kerima, iz Kur'ana časnog. Naravno, sura Al-Baqara jeste medinska sura i on ima puno, dakle obile mnoštvom propisa, tako da je ono što kažemo iz ove sure jesu samo neke kuranske upute koje nam mogu pomoći za naš sretan život i na dunjaluku, ako Bog da, i za uspjeh i sreću na ahiretu. Sljedeća kuranska pouka vezana za Ibrahima alejhis salam i njegovog sina Ismaila, kada su gradili časni hram, to jest Kjabu. Dakle, i u tom činjenju dobrih dijela oni Allaha Đelešanu mole da ukabuli. Dakle, nije samo dovoljno učiniti dobro djelo, nego i dok činiš dobro djelo, pribojavaš se da li će ti uzvišeni stvoritelj to ukabuliti, a onda ta bojazan stvara osjećaj iskrenosti, da to dobro djelo bude iskreno radi uzvišenog stvoritelja. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. I dok su Ibrahim i Ismail temele hrama podizali, govorili su رَبَّنَا تَقَبَلْ مِنَّا, gospodaru ukabuli nam, ti doista sve čuješ i sve znaš. I onda dalje nastavlja dova: Rabbena vođa'alna muslimini leke u min zurijetina ummeta muslimeta lek. Gospodaru dragi, učini nas ili nas dvojicu učini tebi odanim, a i od naših potomaka neka budu tebi odani robovi. Wa erina menasikina wa tuba alejna, i obrede im naše pokaži i smiluj nam se i oprosti nam, doista ti praštaš i ti si milostiv. Dakle, jedna vrlo lijepa dova. Prvo, Ibrahim a.s. traži od uzvišenog stvoritelja da mu kabuli, a zatim da ga učvrsti na imanu, a zatim u trećem dijelu ove dove: Rabbena ub'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum kitaba al-hikmati wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Gospodaru, dakle, brine Ibrahim a.s. i za svoj narod koji će doći poslije njega. Kaže: gospodaru, pošalji im poslanika od njih koji će im ajete kazivati i koji će ih podučiti knjizi i mudrosti, doista, i koji će ih očistiti, doista ti si gospodaru silan i ti si mudar. Dakle, prvo Ibrahim a.s. brine za to dobro djelo koje je učinio, pa kaže: gospodaru, ukabuli nam. Zatim Ibrahim a.s. brine za svoj iman i kaže: gospodaru, učini nas dvojicu da smo tebi pokorni, ali brine i za iman svoje porodice i kaže: učini da moja porodica, dakle, nasljednici budu tebi odani i tebi pokorni. I treća stvar, brine Ibrahim a.s. za umet koji će doći poslije njega i kaže: pošalim o gospodaru poslanika koji će ih podučiti knjizi i mudrosti i koji će očistiti i koji će im tvoje ajete kazivati. Tako radi jedan pravi vođa, jedan pravi Allahu Dželšanuhu rob, pravi musliman.
koji brine ne samo za sebe, nego i za svoj narod i za one generacije koje će doći. Također, Ibrahim alejhiselam uči jednu poznatu, lijepu dovu. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Kada Ibrahim reče gospodaru, učini ovaj grad mirnim i bezbednim. وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ, i opskrbi stanovnike tog grada. Dakle, Ibrahim alejhiselam u nekim drugim mjestima u Kur'anu Kerimu i surama se govori, dakle, kako o njegovim dovama za svoju porodicu i tako dalje, ali ovdje posebno govori, dakle, uči dovu za grad u kome se nalazi, za mjesto u kome se nalazi. Tako da svaki čovjek treba da zna i da iz ove prakse Ibrahima alejhiselama uzima ili nauči praksu da dok uči dovu Allahu Dželšanuhu, da moli i za svoj narod, i za svoje mjesto u kome živi, i za svoj grad. Zatim, sljedeća kuranska uputa, također vezana za Ibrahima alejhiselama, ali ovog puta i za Jakuba alejhiselama, gdje kaže uzvišeni stvoritelj: "Vosa biha Ibrahimu benihi wa Jakub", i kaže: "Ibrahim, ostavi u emanet svojim sinovima", a i Jakub alejhiselam isto to ostavi u emanet: "Ja benije inna Allaha stafa lekumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun", o sinovi moji, Allah vam je odabrao vjeru vašu, "fala tamutunna illa wa antum muslimun", nemojte dozvoliti da preselite osim kao muslimani. Dakle, briga roditelja za iman, za vjerovanje svoje djece, da dijete ne izgubi vjeru, jer vjera je najveće bogatstvo, jer vjera je najveća blagodat. Zato čovjek treba da se potrudi da njegovo dijete bude, ga naslijedi u dobru i da njegovo dijete ostane na pravom putu. Allah vam je odabrao vašu vjeru, pa nemojte dozvoliti da umrete osim kao muslimani. Ovo nas upućuje na hadis Rasulullah alejhiselama, gdje kaže da će doći vrijeme kada će čovjek osvanuti kao vjernik, a omrknuti kao nevjernik. Dakle, od siline iskušenja i tegoba i tako dalje, doći i to vrijeme. Takva će iskušenja biti, takvi izazovi i tako dalje, gdje se možda naša omladina neće znati snaći, naša djeca i tako dalje, i onda im treba podvući i treba im u emanet ostaviti: nemojte dozvoliti da preselite osim kao muslimani. Budite stalno, a s obzirom da čovjek može u svakom trenutku preseliti, to znači da trebate stalno biti u pokornosti uzvišenom Allahu Dželšanu. I Ibrahim alejhiselam i Jakub nisu ostavili u emanet sinovima, ne znam, vidite, sagradite, vidite, obezbedite se, vidite, i tako dalje, iako ni to nije zabranjeno, nije u vjere zabranjeno da čovjek ima i da posjeduje i tako dalje, tako dalje. Ali ono što je osnovno, što je glavno, što je najvažnije, jeste da čovjek ostavi emanet svoje djeci vjeru. Vjeru poslanika alejhiselam, kad je bio na smrtnoj posteli, kada su se okupili oni najbliži oko njega, najbliži njegovi, najmiliji i tako dalje, poslanik alejhiselam je kazao: čuvajte vjeru. Odnosno, as-sala, namaz, i ono što posjedujete, to jest i vaše porodice. Čuvajte vjeru i čuvajte porodice. Poslanik alejhiselam je to u samrtnoj posteli kazao. Zatim, također, sljedeći ajet: "Em kuntum šuhada iz hadara Jakub al-mautu iz qale li benihi ma ta'buduna min ba'di", kaže, vi niste bili prisutni onda kada je Jakubu alejhiselamu došla smrt, odnosno smrtne muke, smrtni čas, pa kada je okupio svoju porodicu i kazao: "Iz qali li benihi ma ta'buduna min ba'di", šta ćete obožavati poslije mene. Dakle, u tim smrtnim mukama i smrtnom času Jakub alejhiselam kaže: ok, šta ćete obožavati poslije mene, hoćete li se oko dunjaluka prepirati, šta ćete raditi, koje ćete božanstvo uzeti. Želi Jakub alejhiselam da osigura da će njegova djeca biti na pravom putu. I onda vidi se ovdje briga Jakuba alejhiselama za
za vjeru svoje djece nakon njegove smrti. Nekako roditelj dok je živ drži to u svojim rukama, usmjerava i tako dalje. Međutim, bojazan je roditelja za to šta će djeca raditi poslije njegove smrti. I kada je to pitao, oni su kazali: "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilaha wahida." Kaže, mi ćemo obožavati tvojeg gospodara i gospodara tvojih predaka Ibrahima, Ismaila, Ishaka. Obožavat ćemo samo jednog Allaha dželešanu, wa nahnu lehu muslimun, i mi se samo njemu pokoravamo. I ovdje Jakub alejhi selam, kao i svaki brižan roditelj, vjerovatno da kažem odahnuo i osjetio jednu da kažem rasterećenje i lagodnost, jer su mu njegova djeca odgovorila onako kako je on to hajao i želio da čuje od njih. Potvrdila su mu, dala su mu riječ i besu da će obožavati samo Allaha dželešanuhu. Ovdje se naziru dvije stvari. Prva jeste svijest roditelja u smrtnim mukama. Zamislite, roditelj koji je svestan u smrtnim mukama, je svestan, iako mu dođu bolovi, tegobe, od bolesti i tako dalje, svijest roditelja da kaže: dobro djeco, koga ćete obožavati, kakvim putem ćete ići, kakvi ćete biti poslije moje smrti. A onda s druge strane i svijest ove djece koja ovako odgovaraju jer su odgojena u islamu, jer su odgojena u takvaluku, bogobojaznosti, i oni kažu da mi ćemo obožavati, dakle, jedinog uzvišenog Allaha dželešanuhu, i bit ćemo na pravom putu, i mi samo Allahu dželešanuhu pokoravamo. Također, jedna od važnih uputa iz ove sure Al-Baqara, gdje uzvišeni stvoritelj kaže: وَأَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. I udjelujte na Allahovom putu i nemojte sebe svojim rukama bacati u propast. Sad, islamska ulema na osnovu ovog kuranskog ajeta smatra da je sve ono što šteti čovjeku i što ga baca u propast, da je to haram. Dakle, i atak na svoje zdravlje, i atak na svoju i fizičko i mentalno zdravlje, i atak na harmoniju i idilu porodiču, i atak na moralne vrijednosti u društvu. Dakle, sve je to propast, sve je to haram. Međutim, jedan dio islamske uleme ili mufesira kažu da Allah što vam kaže: i udjelite na Allahom putu i ne basajte sebe u propast. Kažu da neudjelivanje na Allahom putu jeste propast. Dakle, neudjelivanje na Allahom putu jeste propast. Jer Allah kaže: udjelite na Allahom putu i ne basajte sebe u propast. Što znači da neudjelivanje na Allahom putu jeste jedna vrsta propasti. Wa ahsinu, i činite dobročinstvo, inna Allahu yuhibbul muhsinin, doista uzvišeni stvoritelj, dakle, voli one koji čine dobra djela. Zaista lijep išaret u ovom kuranskom ajetu, gdje nam uzvišeni stvoritelj nas podstiče da budemo plemeniti, da ne budemo škrtice, da budemo otvorene ruke, da pomažemo, gdje nam uzvišeni stvoritelj brani da bacamo sebe u propast, bilo kako i na koji način da je to, gdje uzvišeni stvoritelj kaže da u stvari propast ne udjelivanje na Allahom dželšanu putu, i gdje nam uzvišeni stvoritelj naređuje da budemo dobri i da činimo dobročinstvo, jer Allah voli one koji su dobri i koji čine dobročinstvo. Molim Allah dželšanu da budemo od onih koji su dobri, koji čine dobra djela i klone se harama, koji sebe ne bacaju u propast. Molim uzvišenog stvoritelja da iz ovog mjeseca Ramazana izađemo kao bolji ljudi i bolji vjernici. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.